glava 34. Pristupite narodi da čujete, pazite narodi, neka čuje zemlja i što je u njoj, vasiljena i što se god rađa u njoj. Jer se gospod razgnjevio na sve narode i ražljutio se na svu vojsku njihovu, zatrče ih, predače ih na pokolj. I pobijeni njihovi bacit će se, i od mrtvaca njihovih dizat će se smrad, i gore će se rasplinuti od krvi njihove. I sva će se vojska nebeska rastopiti, i savi će se nebesa kao knjiga, i sva vojska njihova popada će kao što pada list svinove loze i kao što pada sa smokve. Jer je opojen na nebu mač moj. Evo, sići će na sud, na idumejice i na narod koji sam prokleo da se zatre. Mač je gospodnji pun krvi i tovanje od pretiline. Od krvi jagnjeće i jarčije od pretiline bubrega ovnujskih, jer Gospod ima žrtvu u bozri i veliko klanje u zemlji Edomskoj. Jednorozi će sići s njima i junci s bikovima. Zemlja će se njihova opiti od krvi i prah će njihov utiti od pretiline. Jer će biti dan osvete Gospodnje, godina plaćanja da bi se osvetio sion i potoci će se njezini pretvoriti u smolu, i prah njezin u sumpor, i zemlja će njihova postati smola razgorjela. Neće se gasiti ni noću, ni danju, do vijeka će se dizati dim njezin, od koljena do koljena ostaće pusta, niko neće prelaziti preko nje do vijeka. Nego će naslijediti gem i čuk, sova i gavran naselit će se u njoj, i gospod će rastegnuti preko nje uže pogibli i mjerila pustoši. Plemiće njezine zvaće da caruju, ali neće biti ni jednoga. I svi će knezovi njezini otići u ništa. I trnje će izniknuti u dvorima njihovim, kopriva i čkalj u gradovima njihovim, i bit će stan zmajevima i naselje sovama. I sreta će se divlje zvijeri s buljinama, aveti će se dofikivati, ondje će se naseliti vještice i naći počivalište ondje će se gnjezditi čuk i nositi jaja i leći ptiče i sabirati ih po cijen svoj. Ondje će se sastajati i jastrebovi jedan s drugim. Tražite u knjizi gospodnjoj i čitajte. Ništa od ovoga neće izostati i ni jedno neće biti bez drugoga, jer što kažem, on je zapobjedio i duh će ih njegov sabrati jer im on baci ždrijeb i ruka njegova razdijeli im zemlju užem i njihova će biti dovijeka od koljena do koljena nastavače će u njoj